Pitanje koje se pojavlja u 99% tvojih postova, a to je... Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta My Moments Marina, gdje intervjuiramo žene svih dobi, svih zanimanja, inspirativne mlađe i starije žene, gdje pokazujemo njihove uspjehe, gdje ih podržavamo i gdje im se divimo. Danas imam čast intervjuirati jednu mladu, jako uspješnu ženu koja je meni ujedno jako bliska. To je moja kćer, Dora Pletikosa. Dobar dan. Dora je inače pjevačica, glumica i plesačica na kruzeru, gdje se mi trenutno nalazimo, negdje u Atlantskom oceanu, blizu Kanade. Mislim da Dora ima puno toga za reći, puno toga pokazati i sa puno toga inspirirati druge mlade žene, ali isto tako i žene zrelih godina. Dorica, kako si? Super, dugo smo htjeli napraviti ovu epizodu podcasta i stvarno volim sve što se događa na My Moments Marina kanalu i šeram i na svojim društvenim mrežama, tako da eto, baš mi je drago da sam tu. Inače, Dora je bila inspiracija da se ja krenem baviti društvenim mrežama, kao i da pokrenem ovaj podcast. Znači, ona je nekako bila moja inspiracija, iako ona, znači, moja kćer. Ja sam htjela da nekako za početak pričamo o tome kako si ti krenula sa glazbom i nekako kad si osjetila zapravo da je ta glazba tvoj životni put. Pa mislim, mi smo od uvijek i brat Luka i ja bili okruženi glazbom. Mama i tata se oboje bave glazbom. Bili smo oko glazbe od malih nogu i to sad ne kažem da su me oni tjerali da idem u glazbenu, ali od malih nogu sam pokazala zanimanje za klavir jer sam stalno bila okružena time. Krenula u osnovnu glazbenu školu, to jest vodili ste me u osnovnu glazbenu školu koja je također mijenjala lokacije, tako da to je isto bilo challenge što se tiče spajanja glazbene sa osnovnom i onda glazbene sa srednjom glazbenom školom i gimnazijom. Uglavnom, podržavana sam bila stvarno kroz cijelo to moje školovanje i to sam stvarno htjela. Ne znam da li je bio neki jedan moment kad sam rekla kao ja baš želim sad u glazbenu školu, ali bili smo na puno koncerata kad smo bili mali i išli smo u dječji zbor i tako je tu nekako krenula ta ideja za glazbom. Nisam mislila sad ništa puno o tome da li će mi sad to biti vječni poziv i posao i nisam ni na kraj pameti imala da ću završiti na brodu sa super plaćom i uživati putovati, što stvarno isto volim, tako da ni na kraj pameti mi to nije bilo da će se to pretvoriti u tak nešto veliko. Ali eto, od malih nogu sam krenula i uz podršku se sve može, ja mislim. Ja mogu samo reći da stvarno tvojom sposobnošću nekako je sve to išlo jako glatko i tu je bilo jako puno obaveza, jako puno odricanja, 2 škole, još pored toga ples, gluma, pjevanje, sve živo. Osim što je Dora sad uspješna na svome poslu, ona se bavi društvenim mrežama, naime ima svoj jako uspješan Instagram i TikTok račun Dora na kruzeru gdje govori o životu na brodu i tamo se jako često ponavlja jedno te isto pitanje, a to je kako si krenula s tim poslom, kako si dobila taj posao. Pa evo, ako možeš ukratko malo opisati kako za neku mladu ženu bi ti opisala, evo recimo, doći na ovo mjesto gdje si ti sad. Mislim, iz perspektive cure koja je bila u glazbenoj školi i gimnaziji, srednjoj glazbenoj školi u Zagrebu, nikad mi nije bilo na pameti sad biti na kruzeru i kruzer je totalno neki pojam koji uopće, mi nismo uopće čuli za to, zato jesu moje društvene mreže tak poludirale, zato što ljudi jednostavno ne znaju za život i rad na kruzeru, pogotovo američkom velikom u ogromnoj firmi. I ja sam zapravo išla za putem muzikala, to jest mislila sam kao ok, poslije glazbene škole mogu ići na akademiju i studirati, ako već želim pjevanje, mogu ići na operno pjevanje. Završila sam srednju glazbenu iz teorije i bila kao pa mogla bi na operu, ali mi smo od malih nogu išli u London kod strica i gledali muzikla i meni je možda čak i to bio kad sam imala, ne znam,
10 godina moment kad sam vidjela Shrek the Musical i kad je taj ogromni zmaj preletio publikom, meni je to baš jako ostalo u sjećanju. Ili gledali smo Kralj lavova, mi je bilo isto predobro iskustvo. Ne samo to, nego si pjevala u zboru koji je radio već muzikle. I u zboru smo radili muzikle isto, da. Tako da smo muzikli od uvijek sviđali su mi se, ali dosta su bili udaljeni kao, to se nije, mislim, pojmilo kao neki pravi posao, to je uvijek svima neki hobi, nešto zanimljivo sa strane. Sam otišla na audicije za studirati u Londonu i doslovno prošla prvu audiciju, osigurala sam si mjesto na Bird College-u i došla doma je bila kao, doslovno na letu sam dobila mail da sam upala na faks u Londonu sa 19 godina i smo bili kao wow, kao ovo se actually kao događa. Mislim, jedna stvar je kad je nešto san i kao joj, htjela bi doći do toga, a druga stvar je kad actually imaš papir sa pozivom za promijeniti si cijeli život i spakirati sve u 2 kofera i otići živjeti u host family koji me stvarno super tretirao tijekom... To moramo još naglasiti da su te zahvatile one koronske godine, da ti doslovno nisi izašla iz sobe u Londonu mjesecima. Prvoj godini, da. A onda i doma si imala online nastavu i to je bilo jako izazovno. Da, znači par mjeseci smo gore imali samo, ne znam, četvrtkom i petkom uživo 3 sata, ostalo sve online, a ja i dalje plaćam stan u Londonu i sve. I onda kad je baš bio lockdown u prvom mjesecu, onda sam se vratila doma i doslovno radila balet u kuhinji i mama sprema sobu u pozadini i maže profesorici. Tako da je to bilo preludo, to je sigurno nešto što ćemo pričati još dugo godina. Ali i ništa, te 3 godine su bile jako teške, naporne, fizički, psihički, mentalno i tu sam se jako razvila kao osoba i upoznala neke super ljude, Engleze, upoznala sebe kroz to sve i shvatila puno i o našoj kulturi i kakvi smo mi s obzirom na Engleze i kako se, ne znam, kako oni misle da, ne znam, imam ozbiljnu facu i da se ja ljutim na sve. To je bila ogromna stvar i tu sam puno morala promijeniti oko kao dok pričam kao da sam dosta animiranija i da, ne znam, u tom musical theater svijetu moraš biti puno toga je na van. Tako da tu sam se isto dosta promijenila. Onda kad sam došla doma, onda je mama bila ok, daj se smiri, daj malo smanji energiju, onda skužili smo. Ja bih htjela samo naglasiti da si bila studentica generacije na Bird College-u i da si dobila stvarno jednu predivnu nagradu. I to je bio za mene trenutak ponosa kakav još nisam doživjela. I taj trenutak kad su tvoje ime proglasili tamo pred 300 roditelja i 200 polaznika, ja sam bila u šoku, ali mi nismo znali da će se to dogoditi. Mislim, to je jedan trenutak u životu koji se ne zaboravlja zaista. I molim te sad, opiši mi onda kako je tekao taj proces kad si dobila posao. Znači, nakon što sam završila te 3 godine na faksu u Londonu, normalan put je dobiti agenta u industriji. Znači, dobila sam agenta u Londonu. Ti agenti se bave onda znači, pronalaženjem poslova klijentima za casting direktore i za, na primjer, od TV serija, filmova, predstava na kopnu, predstava na kruzeru, turneja, do apsolutno svega što možete zamisliti što se tiče glume. I musical theater kao pjevanja, plesa i glume. I nisam bila ni završila zapravo 3. godinu, ovo je bilo prije te dodjele nagrade, da sam ja išla na audiciju preko svog agenta za Royal Caribbean, znači featured singer, ulogu Penny Pingleton u musicalu Hairspray i to je zapravo bio san svakog performera na tom koleđu jer se zna da Royal Caribbean ima jedna od najboljih entertainment sekcija, dijelova i ima vlastiti casting tim, ima vlastiti taj cijeli proces i da jako puno novaca ulažu u svoje predstave, šove, da im je zabava na brodu broj 1 i da su već godinama bili proglašeni broj 1 entertainment na brodovima inače u svijetu. I išla sam na tu audiciju i prošla ju, naravno, to nije bila prva ni zadnja audicija, imala sam još audicija za druge neke brodove koje nisam prošla, ali ovo je bila audicija prije nego što sam uopće završila faks i ja sam znala zapravo i prije kraja faksa da ja imam osiguran posao sljedećih 11 mjeseci. Uglavnom, bez agenta ja mislim da ja ne bi mogla. Sama ta činjenica da si odmah još za vrijeme studija dobila posao
doprinijela je tome zaista i da budeš proglašena studenticom generacije i stvarno posao koji si ti tak dobila, a to je solist u jednom mjuziklu, to je zaista rijetkost da se događa, a ne znam da li je iko iz Hrvatske uspio to napraviti. Znaš li šta o tome? Pa znači ja se nekako poistovjećujem sa tim Englezima oko kojih sam učila i ja da nisam bila u tom okruženju i to stvarno volim govoriti da okruženje te stvarno oblikuje kao osobu i ako se osjećaš da si zapeo i da ne znaš kuda krenuti, da bi bilo dobro promijeniti okruženje ili mjesto stanovanja. Znači ja da nisam bila u Londonu i da nisam bila okružena tim ljudima koji su imali taj način rada i taj profesionalizam, mislim da ne bi mogla dobiti tu audiciju. Sad molim te još nam, evo, sad si već 3. godinu na kruzerima, prošli kruz je bio kruz oko svijeta, doslovno cijeli svijet si obišla. Sad smo ponovo na Karibima, Kanada i Amerika. Pa te molim, ukratko nam opiši kako izgleda tvoj život na kruzeru, jedan prosječan dan, kada imaš predstavu ili kad nemaš predstavu. Pa ovisi o tome da li imamo ili nemamo predstavu, ali isto ovisi o tome je li brod u luci ili ne. Ako nije u luci i nemamo predstavu, onda imam cijeli dan za sebe. Većinom se baš to zbog tih dana bavim društvenim mrežama jer ugovori su dosta dugi za performere. Nije to da svaki dan radiš 12-14 sati kao ostala posada, ali jednom kad imaš show, to je cijeli dan posvećen showu. Uvijek svi pitaju je li ona uopće smije izaći van ili je stalno zatvorena ili radi po cijeli dan. Pa molim te objasni da li ti izlaziš na kopno? Naravno, smijemo izaći van u bilo kojoj luci. Naravno, tu isto postoji pitanje viza i putovnica i imaš li smiješ li izaći van što se tiče security-a, ali tvoja kartica zapravo za brod je tvoja viza u mjestima gdje brod stane i ako imaš slobodno taj dan, možeš naravno otići van, tako da ja se trudim stvarno izaći što više jer malo poludiš kad si na brodu dosta dugo. Jako je lijepo ovako kad neko vidi i kad čuje da ti to radiš. Međutim, spomeni malo one neke teže stvari koje doživljavaš tu dok radiš. Neke stvari koje možda šira publika ne zna ili ne vidi. Evo, posebno što se tiče znači, iz perspektive kao žena, ako radiš na brodu si manjina. Znači i bit ćeš targetirana samo zato što si žena i bit će sve oči uperene u tebe. Pogotovo cast, znači pogotovo ekipa u kazalištu, kazališna družina. Imamo neku sliku o nama da su to samo zgodne cure, da se njih samo gleda, da ništa ne rade, da samo sjede po cijele dane. Htjela bi još da malo nešto više kažeš o recimo tome što jako puno vremena provodite na tom brodu, što nemaš toliko kontakt sa obitelji, sa prijateljima, što ti u tih mjesec dana, u tih 10 mjeseci koliko uopće puta možeš izaći, to jest vidjeti svoju obitelj. Pa ako sam dovoljno, sretna, lucky, da mi obitelj dođe na brod, super. Isto ovisi o tvojoj poziciji, smiješ li pozvati ljude da ti dođu u sobu i da budu s tobom u sobi ili jednostavno u sobi nema mjesta jer dijeliš, na primjer, krevet na kat sa drugim članom posade. Naravno, trebala sam nekako izbalansirati vrijeme u danu, da potrošim novce na internet, da to ima smisla i da nazovem obitelj doma i da nekako sam povezana sa tim dijelom svijeta, da nije samo da sam u nekom svom malom okruženju, jer kad si na brodu može ti to postati cijeli svijet, da doslovno nemaš veze sa bilo čim što se dešava vani. Tako da volim pratiti društvene mreže i zvat ekipu doma da budem nekako više povezana sa ostatkom svijeta. Pošto na ovom kanalu uvijek govorimo o ženama i želimo nekako ohrabriti žene da ostvaruju svoje snove, a ti si na neki način ostvarila svoj san već tako mlada i proputovala si cijeli svijet. Možeš li reći nekakvu poruku koju bi dala ženama, možda ne samo mladim ženama, nego i zrelim ženama kad se radi o nekakvoj motivaciji za ostvarenje svojih snova, za početak nečeg novog? Evo, imaš li im što poručiti? Pa definitivno mislim što se tiče žena starijih od mene, na primjer, ako ste majka,
sigurno bi voljela da majke isto više se ugledaju na svoju djecu i da nekako uzmu i njihov stav u obzir i da jednostavno budu otvorenije da čuju i tu stranu priče, jer dosta, ne znam, ja isto imam frendice koje imaju mame koje uopće ne žele čuti njihov stav, ne žele čuti šta oni imaju za reći, one znaju najbolje, roditelji znaju najbolje i ja mislim jednom kad svi, ne mora biti samo da ste roditelj, otvorimo vidike drugim mišljenjima da stvarno možeš i sam doći do nekih zaključaka kao pa možda je to baš dobra stvar, možda bi to bila baš dobra stvar za mene. Pa s moje strane ja mogu reći da meni su moja djeca stvarno velika inspiracija i da se od njih jako, jako puno može naučiti. Mislim da treba biti u korak sa novim modernim vremenom i sa svime što ono donosi. Inače će nas pregaziti. Ja sam od njih jako, jako puno naučila otkad su oni već odrasle osobe i oni su mi inspiracija bili da pokrenem neke nove stvari u svom životu, kao što sam ja njima možda dok su bili mlađi. Evo, mislim da je to stvarno dobra poruka, ali osim toga mislim da ti možeš biti jedna inspiracija za tu nekakvu hrabrost koja je bila potrebna zaista da ti odeš u strani svijet sama i da možeš biti jednostavno, to može biti poruka svim ženama i mladim i starim da se ne boje nečeg novog, da se ne boje nekog izazova ili da se ne boje naučiti novu stvar u životu. Evo, ti si moja bila inspiracija, sad nadam se da ćeš i drugima biti. Da, toliko mi je cura reklo kao kako te nije bilo strah kao otići, ili joj ne želimo otići u tu državu jer morala bi naučiti jezik. Pa odeš i naučiš, kao vidiš kako će ti biti. Ja kažem i ti kažeš uvijek se možeš vratiti doma. Kao uvijek se možeš vratiti doma i zašto ne vidjeti i probati nešto novo jer će te to toliko oblikovati kao osobu. Meni je podrška bila jedna od glavnih stvari i mislim da bez toga ne bih apsolutno mogla uspjeti, zato svim ženama i svima koji sanjaju na veliko, stvarno bih htjela nadam se da budu podržani i da vjeruju sebe i da to što si žena ti je snaga. Znači nađi snagu u tome, nađi prednosti u tome da ti možeš sve što muški mogu i više. Da, u tom nekako smislu htjela sam te još pitati kakva su tvoja iskustva sa podrškom ženama jedne drugima, ne samo u glazbenoj industriji, nego i na društvenim mrežama kojima se sad baviš. Evo, puno si sad u kontaktu bila sa muškarcima, ženama na taj način, pa molim te reci kakva je žena prema ženi u tom smislu? Pa koliko god žena prema ženi može biti vuk i koliko god sam i to nekako osjetila kroz te društvene mreže, naravno ti se ogoliš. Na tim društvenim mrežama ti si tu da te se komentira, da te bilo ko može komentirati i bez profila. Mislim da iskreno više komentara loših dobivam od muškaraca. Općenito oni se nekako usude, pogotovo faceless accounti, znači pogotovo user 1, 2, 3, 4, 5 se on sad misli anonimni sad ima nešto za komentirat. A žene se, pogotovo ako stavim nešto emocionalno ili nešto kroz što se mogu, u čemu se mogu naći, poistovjetiti, baš znaju pozitivno komentirati i šerati, podijeliti i baš mi napišu privatno poruku, evo Dora, znam da ti je teško, na primjer, i evo, kao žena ženi želim ti pružiti podršku i mislim da to je jedna od najljepših stvari što možeš napraviti, čak mi više znači kad mi u privatno pošalje nego kad komentira, na primjer, mislim, iako komentar je lijepo da vidi šira publika, a što se tiče, na primjer, šeranja na story, mislim da ja uvijek kažem da je story, mislim, podijeliti na story ti je besplatno za društvene mreže i stvarno se trudim podijeliti neki biznis šta pogotovo prijateljice, na primjer, smisle ili naprave, tako da stvarno bih voljela da to bude nekako poanta priče, da se više dijelimo i da se... Hoćeš reći da žene više jedne drugu podržavaju umjesto da se ne podržavaju. Da. Sad još jedna zanimljiva tema, a to je veza na daljinu. Ti si u vezi sa Elliotom već neko vrijeme. Samo evo ukratko da nam opišeš kako to funkcionira, je li teško, evo, kako to ide? Pa ja sam nekako u prošlim vezama mi je uvijek bilo šta god ja sad tu, koliko god se trudila,
imam neke veće planove, imam neke veće snove koje želim ostvariti i to ne mora nužno biti u Hrvatskoj. Ne želim se nekako zatvoriti na jedno mjesto, nego sam htjela ići istražiti to sve. I rekla sam si, ko je spreman na to, će biti u mom životu, će se pojaviti nekako u mom životu i zapravo njega sam totalno slučajno upoznala na brodu. Isto je bio pjevač na ovom svjetskom putovanju i kliknuli smo odmah i tih 6 mjeseci mi je prošlo ovak zbog njega i bez njega bi mi bilo 3 put teže. Ali sad kako sam uzela ovaj 3. ugovor koji je 11 mjeseci da sam ja sama bez njega na brodu, to je opet drugi par rukava. I baš sam objavila jedan video o tome u kojem su se baš žene, i baš sam pričala o tom videu da su mi žene slale poruke, podrške, ne brini, imam ja mornara, pilota, ne znam ja, i čekala sam toliko i toliko i sad smo, ne znam, sad smo oženjeni toliko i toliko godina, imamo 2 djece, kao proće i taj period kao... Barem Hrvatice imaju iskustva povijesnog, kao žene pomorac, samo je malo drugčija situacija. Da. Dok god je ta druga osoba vrijedna tog rizika i tog odricanja i toga svega, ali da i ona isto unese taj trud. Mislim, toliko je teško, ali kad sad postoje... Ali funkcionira kad se... Postoje i video pozivi i mislim koliko god internet košta na brodu, ja sam rekla neće mene ništa spriječiti da imam neki relationship, neku vezu s nekim, nešto što meni znači, ne želim da mi to stane na put. Tako da mislim da je sve moguće dok god su 2 osobe, da ne da svako daje 50%, nego da svako daje 100% i onda se izbalansirate. Naravno je teže preko video poziva sve, ali mislim da se sve može ako se hoće. I evo za kraj samo ukratko nekako gdje se vidiš u budućnosti. Mene često pitaju što sad nakon broda, što će kad završi ovaj ugovor. Pa evo nekako ukratko koji su tvoji neki sad sljedeći snovi i planovi? Pa ova industrija i ovaj posao performera, pjevača općenito je toliko nesiguran i mislim da puno ljudi u Hrvatskoj koji su se navikli imati, ok, ti sad odeš na faks, diplomiraš, ideš na masters, školuješ se, dobiješ stalan posao i radiš na tom jednom mjestu x godina. Ovo nije to. Ovo je, radim svoj san, ne znam, par mjeseci, čak je brod dugo vremena da si u stabilnom poslu. 11 mjeseci kao pjevač je užasno puno. I jedan savjet isto koji nikad neću zaboraviti, koji mi je jedna redateljica rekla, s kojom sam radila baš na brodovima, je rekla trebaš naučiti da ti postane ugodno u neugodnome. Znači, trebam naći neke svoje načine kako da se nosim s time, da mi je ok, da ne znam šta je sljedeće. I jednostavno to nekim ljudima neće jednostavno nikad ući u glavu da zašto ja sad ne nabavim neki normalan office posao da sam sigurna 40 godina. Ali nikad ne reci nikad, možda će mi jednom doći kliknuti u glavi da ok, sad želim stalan posao, želim se zaposliti nečem totalno 52. i ok, ali za sad mi je ok da ne znam šta je sljedeće, nemam pojma, ići ću na audicije, voljela bi se useliti sa Elliotom u London, probati ići na West End, ne bih htjela nekako Broadway, ova Amerika mi je nekako preveliki širok pojam. Ako sam već krenula u Londonu, voljela bi biti tamo, doći doma, naravno jako sam povezana sa obitelji u Hrvatskoj i vidjeti šta dalje. Da. Pitanje koje se pojavlja u 99% tvojih postova, a to je: kako znaš da tvoj brod neće potonuti kao Titanic? Molim te, odgovori na to glavno pitanje svih pitanja, please. Prvo zato što nije više 1900 koja? 18. Ne znam, tako nešto. Znači, prošlo je više od 100 godina. By the way, ovaj brod je koliko veći od Titanica? X puta veći. 10 puta. Znam. Znači, Titanic je imao valjda 500... Mala beba, 500 putnika, ovo ima 5000. Uglavnom, bit će sve ok, nemojte se brinuti za mene. I dalje snimam videe. Neće potonut. Mislim, to sad kao. Ali za svaki slučaj nema sobe broj 13, nema kata broj 13. Da. Evo, samo to. Za vas koji niste znali. Za svaki slučaj, ne daj Bože, ne. Da. Evo, na samom kraju, ja bih se htjela zahvaliti Dori
I Hvala vama na pozivu u podcast. Zapratite nas za još podcasta. vi nas zapratite, to jest Doru zapratite na njenom profilu Dora na Cruiseru, na TikToku, na Instagramu i na YouTubeu, gdje opisuje svoj život na brodu, svoje dogodovštine, svoje probleme, rješavanje problema, ljubavni život i sve ostalo. Jako je zanimljivo, vjerujte mi. A povremeno Dora i zapjeva na tom svom profilu, što je još zanimljivije. A ja vas pozivam, ako vam se svidi ovaj podcast, da ga podijelite sa svojim prijateljicama ili s nekim za kog znate da će zanimati, da lajkate, da komentirate, to bi nam jako, jako puno značilo. I evo, vidimo se sljedeći put u podcastu na My Moments Marina. Pusa! Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta My Moments... Pa daj, nemoj da smijao. Meni si slatka. Što da kažem, dobrodošli. Ulja mi naočalo. Dobro... Ja mislim da je ovo bilo baš dobro. Ovo ćemo sve redati. Ok.